prekrasne djevojke, Shakira iz Križevaca, a ne, pardon. Mokav sam. Kako su Shakira izgledali početkom prošlog stoljeća, tak? Ja bih sad pitala predsjednika kulturno-umjetničkog društva, ali ga nema. Evo. Pozdravimo ih jednim pljeskom, evo, formacija je tu. Lijepe crvene vrpce, prekrasno izgledate. Kad ste spremne, krenite. Thank you.
Ajde, idemo. Ajde.